Dubrovnik sasvim sigurno ništa drugo nego kulisa. Govorimo o onome što je u zidinama. Da li smo mi zadovoljni samo sa kulisom, da li ćemo u stvari dugoročno ostati sa proizvodom koji je ništa drugo nego kulisa. Gostima koji su došli jedanput, oni će shvatiti, ali koji će biti postotak koji su se vratili, koji su stvarno doživjeli kvalitetan boravak. To je pitanje. To se danas počelo događati sa Splitom, to se počelo događati sa drugim većim destinacijama. Tu vam je i Zadar, tu je i Šibenik polako i mi o tim stvarima moramo početi raditi i zato je presudno upravljanje. Zato je presudno upravljanje s prostorom, ne samo sa prostorom jezera, napravi se fotografija u zalazak sunca, nekakva prekrasna fotografija i da se ljudi slikaju kao da se nalaze na toj lokaciji. Najbolja fotka dobiva putovanje, a vi dobivate gomilu šerova i gomilu fotki da ljudi pričaju o vama. Win-win. Treće izdanje konferencije 3T, Tourism, Travel and Tech. Mi smo još pred par godina shvatili da su turizam je dakako najveća hrvatska industrija, najveći hrvatski sektor od kojeg dolazi tad po nekim proračunima između 18 i 20% BDP-a. Zadnji proračuni govore da je to ipak nešto malo skromnije, znači između 11 i 17% BDP-a, ali još uvijek više nego iti jednoj drugoj zemlji EU i više nego od iti jednog drugog sektora u Hrvatskoj. IT je pak najprobitačniji sektor koji i u svijetu i kod nas zadnjih godina najznačajniji motor rasta. Ali IT nikad ne smije biti sam sebi svrha, on treba služiti drugim sektorima i industrijama, u ovom slučaju turizmu. I mi smo kao IT mediji, pak i mreža, mediji za IT profesionalce, shvatili da trebamo napraviti jedan event gdje zapravo spajamo te dvije industrije, turizam i tehnologiju. Otud je nastala konferencija 3T, Tourism, Travel and Tech, koja je već u trećem izdanju. Ja bi skromno rekao da smo ove godine imali dosad najbolji program od sva tri izdanja konferencije i to je u principu to. Ja bih samo još pitala zapravo sa svoje strane, s obzirom da je Hrvatska zemlja za koju se kažete to nautički raj, s obzirom da je to tema koja je meni bliska. Kako vi gledate na to i nisam još ovdje čula nikoga da je spomenuo upravo takav jedan segment kao jedan važan koji... Imali smo, postoje rješenja specijalizirana za jahting i za nautički turizam. Lani smo imali jednu prezentaciju na tu temu. Ove godine je to bilo spomenuto na par mjesta usput, priznajem nismo imali specifičnu prezentaciju o tome. Međutim, sad dolaze i nove tehnologije poput Internet of Things. Mi spremamo i IoT forum, će ići na jesen, lani je išlo prvo izdanje u listopadu, ove godine ćemo ga također ponoviti. IoT kao tehnologija gdje će sve biti spojeno na internet, znači svaki najmanji uređaj na koji, ne znam, obično se uzimaju banalni primjeri frižidera ili ne znam čega, parkirnih mjesta, ovih, kako se zove u marinama, vezova za jahte, točno, pa i samih jahti, pa i samih pojedinih elemenata na brodu će biti svi spojeni na internet. IoT će drastično utjecati između ostalog i na nautički turizam. Mene možda još zanima sa vaše strane gledišta, što je to što je najznačajnije što utječe na turizam sa strane tehnoloških inovacija? Tehnoloških inovacija ima čitava hrpa, tako da je teško reći šta zapravo točno utječe na to. Recimo vas iz sektora nautičkog turizma zanima šta utječe na nautički turizam. Mobilni paymenti također imaju veze sa turističkom ponudom, jer kako će se stranci slati ili primati novac dok se nalaze u Hrvatskoj, tako da raznih aspekata utjecaja tehnologije na turizam ima čitava hrpa. Možda su najbanalniji ovi nekakvi webovi za bookinge koje svi koristimo već pa možda i 10 godina, Booking, Expedia, zatim su tu sajtovi za agregiranje, ocjenjivanja poput TripAdvisora ili sad prijatelj Matija Babić je pokrenuo Taste Atlas koji služi praktično za recenziranje, opisivanje i crowdsourcanje svih mogućih izvora o lokalnim jelima u raznim dijelovima svijeta. A imamo i malo onako recimo izravniji utjecaj tehnologije kao što je Internet of Things koji sam spomenuo. Sa dinosaurima ili mitskim bićima iz naše povijesti, bilo da se to napravi nekakvo zabavno iskustvo, kako smo recimo tu jedan prototip radili za zoološki vrt,
Čisto znači da objasnim šta ovdje vidite, ja sam na mobitelu hodao kroz zoološki vrt, popikao gdje se nalaze pojedine životinjice i onda kad sam hodao sa mobitelom, te životinjice su se meni kroz mobitel pojavljivale i mogao sam ih ovako vidjeti i snimiti. No međutim, ono što je po meni za turizam možda najzanimljivije u prošloj stvarnosti je to oživljavanje prošlosti. Gdje znači možemo postaviti ovakve portale u prostoru oko nas gdje vi možete vidjeti kako je neka lokacija izgledala u prošlosti. Znači po cijelom gradu mogu se postaviti portali da ljudi istražuju prošlost. Ili kao što sam rekao, zamjena za mapping, da se napravi da zgrada stvarno živi i da ispriča svoju priču na nekakav novi način. Ili najdraže, meni barem, oživljavanje kipova. Gdje kipovi mogu skočiti sa svog mjesta i ispričati vam nekakvu priču o sebi, ispričati priču o povijesti u kojoj se nalaze. Znači, poanta ovakvih stvari koje sam pokazao, da imate aplikaciju koju možete pružiti turistima, gdje onda nije samo znači da možete iznajmljivati tablete ili da skinu, nego također i potaknuti lokalnu ekonomiju. Na način da recimo pokažete u prošloj stvarnosti tartufe i onda kad osoba pogleda tartuf, nekakvu zanimljivu animaciju, kaže, care, ali možeš sada pojesti te tartufe u ovom restoranu. Mi sličnu aplikaciju sada pregovaramo s jednim hotelom gdje bi vi prolazili kroz hotel i upoznavali bi sadržaj koji to hotel nudi. Hotelu u interesu da gosti saznaju baš gdje se mogu potrošiti lovu u hotelu.